Dobrodošlicu u svoj zadarski dom. Derek će vam poželjeti sa suprugom Heidi i sinom Akselom. 6 mu je mjeseci tek, a dobro zna što je to lavanda. Dok Aksel i njegova majka uživaju na sunčanom dvorištu kamene kuće, Derek radi. Ja sam poslovni trener, podučavam ljude kako započeti posao koji mogu raditi iz bilo kojeg mjesta u svijetu. To radim već 4 godine. Derek je bivši profesionalni biciklist, pa je njegov prvi posao bio upravo to, treniranje biciklizma putem interneta. Ja sam započeo svoj prvi posao i preselio se u Aziju gdje je jeftino, pa imaš dovoljno vremena da pokreneš posao. Troškovi su bili oko 1000 eura mjesečno tamo i ako mjesečno toliko zaradiš, možeš tamo ostati zauvijek. Međutim, Derek i njegova mala obitelj žele obići svijet, a obiteljski dogovor je da mjesto stanovanja, najčešće i kontinent, mijenjaju svakih nekoliko mjeseci. U Zadar su stigli iz Afrike. Na web stranici Nomad List smo pronašli da Zadar ima lepezu tih stvari koje mi tražimo: sigurnost, dobro vrijeme, lako je pronaći mjesto za rad, lijepi životni stil, pa smo odlučili doći. Just a lot of things lined up, and so we decided to come here. Yeah, I'm so glad we decided to come here. It's just beautiful. Tako mi je drago da smo odlučili doći. Vrijeme je prekrasno, visoka kvaliteta života, hrana dobra, volimo živjeti blizu mora, gledati zalazak sunca. To nam je jedna od omiljenih stvari. One of our favorite things to do. Baš kao i boravak u vrtu, uzgajanje jagoda primjerice za malog Aksela. And it's also so inspiring. We go on walks around the neighborhood. Zanimljivo je šetati susjedstvom. Svi imaju prekrasne vrtove sa cvijećem, povrćem, vrlo inspirirajuće. Nisam to vidjela nigdje do sada. It's really inspiring. I haven't seen that really elsewhere. Ova mala američka obitelj rado odlazi na plažu, pješke, jer automobil u Hrvatskoj nemaju, kažu, i ne treba im. Sve na dohvat ruke, pa i mjesto na kojemu je Derek zainteresiranim Zadranima održao predavanje. Kako putovati svijetom i dobro zarađivati. Meni je izuzetno drago što sam danas ovdje i što smo imali priliku slušati predavanje jednog od iskusnih pustolova i digitalnih nomada, čuti njegove savjete i njegova iskustva i evo to možda primijeniti pa se i sami okušati u tom poslu. I to diljem svijeta i uživati pritom u primjerice nekim drugim egzotičnim plažama.